Pozdrav svima! U prošlom videu sam objasnio zašto sam počeo sumnjati u Semira Osmanagića, pa je jako važno da pogledate taj video kako biste ovaj video mogli smjestiti u ispravan kontekst. Naime, Semirovo korištenje situacije oko koronavirusa za poziv puka u Bosansku dolinu piramida, jer on ima, kako kaže, lijek protiv korone, nikako mi se nije svidjelo, štoviše ono je vrlo opasno, pa me kao takvo podsjetilo na nadriliječništvo, naročito kada vidim svjedočenja kojekakvih iscjeljenja kao pretežiti sadržaj na njegovom kanalu. Stoga sam ga počeo kritički slušati i odmah sam primijetio neke zanimljivosti, ili kako on kaže, anomalije. Tako sam u prošlom videu pozornost skrenio na Semirovo korištenje autoriteta i eksperimenta Johna Oxforda u dokazivanju učinkovitosti negativnih iona, a John Oxford uopće nije koristio tehnologiju negativnih iona. U ovom videu pokazat ću vam jedno Semirovo mjerenje. Naime, Semira kritičari redovito nazivaju pseudoznanstvenikom. Da bi javnosti objasnio da on nije pseudoznanstvenik, Semir ističe da on u svojem radu koristi znanstvene metode, egzaktnu znanost i objektivna mjerenja, te se naoružao, da se tako izrazim, različitim mjernim instrumentima kojima dokazuje svoje tvrdnje. Jedan od uređaja koje Semir redovito demonstrira u svojim medijskim nastupima je i mjerač životne energije. Pa poslušajmo i pogledajmo kako to izgleda. Šta je ovo? Da. Šta je životna energija? William Reich prije 70 godina je našao frekvencije kojima može da eliminiše bilo koje viruse, bakterije, bilo koju bolest. On je razvio prvi uređaj za emitovanje tih frekvencija, ali i uređaj za mjerenje nivoa životne energije, koji mjeri otprilike našu otpornost prema elektromagnetizmu. Što više možemo da ga primimo, naš nivo životne energije je viši. On radi na skali od 0 do 100%. Ja ću ga uključiti i uzet ćemo da je referenca oko 20%. Dakle, skala od 0 do 100%. Vi zapravo poredite, u ovom slučaju 20% prikazuje životnu energiju ovoga prostora. Pa onda stavite ovdje, za 3% poveća 23%, pa onda stavite ovdje 30%, Boga mi. dakle raste životna energija. Pa onda ljudi, evo na primjer, stavi ovako prste na ovaj plavi kvadratić. Koliko ti pokazuje? 70. 70% ti je životna energija. Evo sad ću ja Pa staviti. nisam loš. Nisi loš, evo stavit ću ja sada. Koliko je meni? Svaka čast. Spada ovo zato što se stalno u prirodi, verovatno. 95%. Zato što sam stalno izložen energiji bosanskih piramida. Dajte još jednom da ja stavim, stvarno 100% vaš, moj 70. To nema baš puno veze sa... Ne, stvarno, 30% ima manje energije od vas. Sad gledaj, ja donosim ovaj aparat. Genijalno. Prisligam ga na te megalite u Sardiniji. Da? 55%. Pojedini ljudi imaju 55%. Dakle, ljudi su živi. Da. Dolaze, ljudi imaju 55%. Logično. Oni su, mislim, mi smo od 55 pa do blizu 100%. Ja imam oko 98 sada. 55%. Šta je to? Malo prije smo izmjerili tvoj nivo životne energije, stavio si prste na ovaj plavi kvadratić. Ono kad sam stoju imao. Šta, ova 3 radim, jel? Koja god hoćeš. Na ovu plavu. Uglavnom prekri taj plavi. Plavi. Koliko sam? 80. Dobar si. 80 dobar, imao sam goste iz Njemačke sa 55, 60, 70. Peći Njemci. Naši oni blokovi... Koliko ti imaš? Pa dobro, ja imam, znači, neću se hvalim. Daj da ja mjerim, daj da ja mjerim. Staviš, evo ga, može ovako. Ajde. Koliko imaš? Sad imam i ja 80. Pa ja. I to zato što moji si 20 uzeo od 100. Jesi, uzeo sam tvoj. Imaju ovi usisivači. Imaš ljude sa 55, 60, 70, 80. Ovo je dakle, ovo je solidno. Što vi mislite o ovom konkretnom Semirovom mjerenju? Koliko je znanstveno i autentično ili možda manipulativno? Te može li mu se i treba li mu se vjerovati? Kako mjerenju, tako i Semiru. Kao i prošli puta, molim vas da se suzdržite od vrijeđanja, bilo mene ili Semira.
do sljedeće anomalije koju sam primijetio, srdačan pozdrav.